Kako tumačiš sada ovaj sukob Miklenić-Mesić, odnosno Glas koncila crkva i jednu strašnu uvređenost Mesića, što su ga kritizirali, upravo to njegovo svjedočenje, njegovo ponašanje, sa aluzijom da je veleizdajnik. Ja? U svojoj knjizi ti o tom na jednom mjestu govoriš. Kažeš, Mesić je krivokletnik. On nije veleizdajnik, jer on nije izdao nikakve tajne, nego je on lažno svjedočio, on je krivokletnik. A krivokletstvo je teže od prenošenja lažne izjave. Ali kako sad tumačiš ovaj sukob i kako tumačiš zaoštravanje sad njegovo, je li to slučajno ili namjerno sa crkvom, odnosno sa vođenjem križarskog rata protiv križa? Pa mislim da tu ima nekoliko slojeva koje treba razumjeti ovo. Činjenica jeste da prvo don Miklenić ne spominje Mesića izrijekom, nego se on prepoznao u toj formulaciji. Da. Pa prema tome nalazi se prozvanim. Drugo, cijeli taj sukob ima, po mom mišljenju, Miklenić govori zapravo o profilu kakav predsjednički kandidat treba biti, a Mesić sebi uzurpira pravo da će da je on doživotni predsjednik, doduše u zagradi stavlja u mirovini, čak se i nada da će mu se produžiti mandat za godinu, 2 dana. I prema tome imamo znači tu tezu da on želi isključiti crkvu, odnosno utjecaj crkve na to da kaže kakav bi profil, odnosno kakav bi čovjek taj predsjednički kandidat trebao biti. To je jedna stvar. A drugo, što je ono daleko dublje sa ovim istjerivanjem križa, objektivno niti nemamo čiste katoličke stranke, niti nešto što bi išlo u ovoj Mesićevoj terminologiji klerikalizacije. Nego zapravo imamo nešto drugo. Imamo utjecaj crkve koji po prilici kaže da moralne vrijednosti, da 10 Božjih zapovjedi trebaju vrijediti i u sferi politike. A to je nešto sa čime se Mesić ni u snu ne može susresti. I to je ono što zapravo, ako takvi zakoni vrijede, moralni zakoni, u politici Mesiću i Mesići nema mjesta. I njegovi nasljednici. Da, i njegovi, odnosno svima onima koji se tako ponašaju. On je tu osjetio opasnost. A de facto kriza današnjeg društva je moralna kriza, iz nje izviru krize, ove i gospodarske i sve ostale. Evo, mislim da smo ipak, iako je vrijeme brzo prošlo, rasvijetlili situaciju u kojoj se nalazimo. Nadamo se da ta sjajna obrana američkih odvjetnika, da činjenice, pa i ovo što si ti napisao, ova knjiga je otišla kao svjedočenje, da će ipak omogućiti da se ne donese drastična presuda Gotovini i ostalima i da će se naš Ante uskoro vratiti slobodan, da neće biti još jedna žrtva, ja bih rekao, ove pogrešne krivokletničke hrvatske politike.